Ostali smo bez Ljubiše, zaljubljenika u nebeske visine, sportiste, planinara, vrijednog radnika, humaniste, čovjeka kojeg su krasile brojne vrline. Tragedija je prekinula i mladalačke snove njegove kćerke Andreje. Iz Aerokluba Prijedor kažu da su ostali bez čovjeka koji im je bio više od kolege. Na nesreću izgubili smo kolegu koji je jedan od najaktivnijih članova i jedan koji je, premalo reći, vukao dosta toga i dosta toga uradio. U zadnje vrijeme bio jako angažovan, tako da nas je jednostavno sve šokirala ova vijest. Iza Aramande su mnoge pohođene planine i planinski vrhovi. U ljepote planinarstva uveo je svoju porodicu i mnoge ljude oko sebe. Bio je i strastveni motorista. Volio je život, volio je da ljudi budu srećni i da je sa njima uvijek na okupu. Zato će mnogo nedostajati, kažu Aramandini planinari i bajkeri. Jer je on zaista čovjek koji je uvijek bio vedar, nasmijanog lica, za kojeg ništa nikad nije bilo teško, jer ništa naprosto za njega nije bilo nemoguće. On je relativno mlad i ušao u planinarsko društvo Klekovača i postao vrstan planinar, učestvovao na mnogim akcijama. Radio određene funkcije u planinarskom društvu Klekovača, trenutno bio na mjestu člana nadzornog odbora, ali vrlo mlad je ušao u planinarski savez u različita tijela i vrlo mlad postao predsjednik planinarskog saveza. Znate, kad ste mladi, kad nemate dovoljno iskustva, to bude teško, nezgodno i snalazite se na samo vama znan način. Međutim, za Ljubišu je bilo svojstveno to da se on apsolutno nikad nije žalio i apsolutno nikad nije rekao da mu je teško i sve je to nekako izgurao i sve je to nekako nosio i napravio je zaista jednu jako lijepu i dobru priču sa svim ljudima koji su sa njim sarađivali. Tragedija, teška, tuga. Ljubiša je bio jedan hiperaktivan čovjek koji je stizao sve, ja nisam svjestan kako je on to sve odrađivao, kako je, koliko organizacija je bio uključen i tako dalje. Konkretno što se tiče motokluba Otpisani, Ljubiša je tu bio nama iz rukovodstva desna ruka uvijek. Uvijek je bio organizator dobar, bio je aktivan, bio je uvijek imao ideju više. Često puta smo i koristili te njegove ideje da završimo neke poslove, da teško mi pada. Uzrok nesreće utvrdit će nadležni organi. Telegrame saučešća porodici Aramanda uputili su srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsjednik Vlade Srpske Radovan Višković, gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor i mnogi drugi. Kada bude poznat dan sahrane, gradonačelnik će taj dan proglasiti danom žalosti u Prijedoru.